Kao predsjednica Odbora za ravnopravnost spolova osjećala sam osobitu obavezu primiti pravosudne djelatnice i namještenice i s njima porazgovarati s problemima kojima se susreću ne samo u svom zaposlenju nego i u aktualnom štrajku. I ono što je poražavajuće o čemu su me izvijestile je da se njih na svim tim sastancima kontinuirano podcjenjuje, omalovažava i de facto im se prijeti. Dakle, ono što je inače sastavno pravo svakog onog građanina koji radi, a to je da može i štrajkati, što im je omogućio i Vrhovni sud, njima se pokušava prijetnjama oduzeti. Ja ovdje postavljam otvoreno pitanje Andreju Plenkoviću. Dakle, ukrao im je plaće. One su rekle da idu do kraja jer nemaju što izgubiti. Njima je doista tako loše. Da i ne bude snage za borbu, da uspijem suzbiti ovaj štrajk, što mu je točno ostalo? Gomila ogorčenih i razočaranih lica koje se pravom osjećaju zgaženo i koji nisu u stanju normalno funkcionirati i zbog toga kvalitetno obavljati svoj posao. Da štrajk i propadne, teret te propasti i svih posljedica koje će osjećati biti će upravo na njemu. A koliko je ova vlada bezobrazna, pokazuje činjenica o kojoj su me također izvijestili da će svi gubici zbog samog štrajka od pristojbi pa nadalje biti veći nego što bi bilo veće povećanje njihovih plaća. Međutim, Andrej Plenković odlučio demonstrirati silu na ženama i rađe će izgubiti puno više novaca nego im dati prava koja zaslužuju. Vjerojatno je to posljedica svih ovih frustracija zbog plinske afere, ali žene su zadnje na kojima se smije iživljavati i zadnje koje će to i dozvoliti.